U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, visoko prepodobni oče arhimandrite Benedikte, visoko prepodobni oci igumani manastira, monasi, monahinje, sestre, monahinje, iskušenici, iskušenice, visoko poštovana porodice Boljević, daleki i bliski dan i nesveli nikad da mine ta slika i glas. Tih godina smo svi mi voljeli, ali su Bogme voljeli i nas. Evo žene koja je sve nas voljela nesebičnom ljubavlju, a koju smo i mi voljeli. Rijedak primjer od gospodskog roda Andrijaševića došla u kuću Boljevića, ovdje poznatu vjekovima. Ona je zamirisala Hristovim mirisom i okusila draž vječnog života, jer kada se posljednjih decenija briznula u plač za Hristom, ništa je drugo nije moglo utješiti. Koliko je trebalo snage ovoj ženi da sa 94 godine svake nedelje dođe u hram u kome služim, Svetih Makaveja u Tološima. I ova žena je bila ono što je u medicini su terapeuti. Kad je vidite onako nasmijanu, blagu, čini mi se da vam prođe svaka muka. I zaista sam bio počastvan što sam poznavao ovu divnu ženu i njeno divno potomstvo sa kojim sam prijatelj preko 40 godina. A poželjela se senka bila Ilije, moga Ilije, jer juče je bilo 4 godine od kad je prešao iz ovog varljivog svijeta u onaj vječni, i tačno na taj dan, ne mogavši da prisustvuje ovdje pomenu, kao da je u dubini svoje duše poželjela da bude sa svojim Ilijom, sa svojim Dušanom, i Bog joj je uslišio tu želju. Ona je zaista bila žena gospodskog i porijekla i došla u gospodsku kuću. Svi mi kad mislimo da je neko gospodin, znamo da je to neko sa kravatom ili neko sa nekom lijepom haljinom, a senka je bila gospodstvena u svome hodu, u svome stavu, u svome govoru. Ona je zaista bila ona odabrana Hristova aristokratija, smjerna i smirena supruga, dobra majka, divna baba, divna prababa. I kada sam onoga 30. maja 2019. godine čuo za upokojenje moga brata i 35-godišnjeg druga Ilije, prva briga mi je bila kako ću pogledati senku i oči i šta ću joj reći. A ona me onako blago, kako me uvijek gledala i kako je sve nas gledala i kako je sve nas voljela naša senka, rekla samo ove riječi: ko će me sad voditi u nedelju u Tološe? Skinula mi je veliki teret sa moje duše i od tada kad god bih pomenuo Ilijino ime, a nekad bi se desilo na liturgiji da zaboravim, ona bi me samo blago pogledala i ja bih znao šta je ona mislila. Divna žena koja je zaista i rodila lijepo potomstvo i Bog joj je dao za naše zemaljske uslove dug život, ali žena koja je do posljednjega svoga izdisaja voljela Boga i voljela ljude i ispunila svoj zemaljski dug svojom dobrotom i plemenitošću, a plemenitost je dar neba, braćo i sestre, i ona se ne da opisati običnim riječima. Ima na svijetu mirnih i dobrih ljudi koji tiho i nečujno kroz život gaze kao da na pamuk stupaju, rekao je crnogorski lirik Aleksandar Leso Ivanović, kao da je opisivao našu senku i kao da je naša senka pripadala onoj predratnoj generaciji gospode koja je i bila gospođa u svakom smislu, a sa druge strane bila prvi i bila posljednji vjernik, koja se nije otimala za prva mjesta ovoga svijeta, ali je gospod rekao: oni koji su posljednji bit će prvi i koji su prvi bit će posljednji. Hvala ti, teta senka, što si, a samo si na stotinjak metara živjela od hrama, obogatila moj hram u kome služim, Svetih mučenika Makaveja,
tvoje mjesto tamo niko ne može zauzeti. Kada budem izlazio na liturgiji, na carske dveri, da blagoslovim i kada se okrenem desno, vidjet ću tvoj blagi lik, i kada bi me životni vjetrovi budu šibali, sjetit ću se kako si ti sve podnosila hrabro sa slabim ženskim tijelom, a sa muškom hrabrošću i odvažnošću. Hvala ti što si nam uljepšavala naša bogosluženja, hvala ti što si bila mjesto u kome je naš divni i predivni otac Rafailo, oče Rafailo, ispravi me ako griješim, u njenom domu se osjećala molitvena atmosfera, pa si se i ti, moj dragi oče Rafailo, u tome domu osjećao kao u metohu manastira Podmajine. Voljela je i oca Benedikta, voljela je svo monaštvo, voljela je sve iskušenike, voljela je sve nas u Tološima, i gdje god je sretala i hitala, ona je žurila da pronese blagu vijest da je Bog postao čovjek i da se volimo. I sada, kada gledam je na ovom samrtnom odru, ona nam kaže: volite se ljudi, poštujte se, život kratko i brzo prođe, a ona će nam svojim osmijehom biti učitelj i smirenja i Hristoljublja i Bogoljublja i čovjekoljublja. Počivaj ovdje kraj tvoga Ilije, uželjala si se njemu u ove vrele majske dane, kada te sjeni pokriju ispod trava. Ostaće sjećanje na tvoj divni i blagosloveni lik i blagosloveni osmijeh koji je liječio i koji nas je pozivao da budemo i mi bolji. Dok god budem služio onome hramu i u hramu Hristovog vaskrsenja, sve i da hoću da te zaboravim, neću zaboraviti tvoju blagost i dobrotu, i hvala ti što si tako poslužila Gospodu, i hvala ti što si onim teškim trenucima bila uz Ljubišu, bila uz Juliju, cacu, bila uz svoju čerku, bila uz oca Rafaila, bila uz Jakova, bila uz Janu, bila uz Petru, bila uz Anđelku, i hvala ti što si to hrišćanski sa vjerom u vaskrsenje, i neka Gospod blagi i milostivi te nagradi za sve to što si njima značila, a što si i meni lično značila, jer je na tvom liku bilo ispisano evanđelje. Gospode blagi, upokoj dušu vjerne sluškinje tvoje Senke, pomeni je i stavi je sa Ilijom tamo u Carstvu nebeskom, gdje su dobri i pravedni ljudi, a neka sjećanje na ovu ženu bude sjećanje na jednu divnu ženu hrišćanku, koja svima nama može biti mogu mirnog srca i duše u ovom obasjanju ovoga hrama u Srpskoj, da kažem, učitelj pobožnosti, bogoljublja i čovjekoljublja. Bog da joj dušu prosti i Carstvo nebesko podari. Amin. Amin.